Majčina marama simbol je skromnosti i morala. Ubijane su, silovane zbog marame, vjere i identiteta. Nošenje marame za žene u Bosni i Hercegovini simbol je predanosti, ali i slobode izbora. I švedska ministrica u znak podrške majkama Srebrenice, njihovom hrabrošću, poslala je svoju maramu kako bi bila dio izložbe Majčina marama. Više od 9000 marama stiglo je iz 180 država svijeta. Preživjele genocid, ostale bez najmilijih, odgajale djecu same, dokazivale istinu, svjedočile. Majke srebreničke heroine simbol su snage i istrajnosti. Vjernice koje ponosno nose simbol vjere. Žene, majke, same su odgojile 5500 djece. Neka djeca nikada nisu upoznala svoje očeve. Neka su djeca doživjela neopisive traume, gledajući kako im roditelje ubijaju, kako im siluju majke, kako im odvode braću. Ta djeca danas su uspješni ljudi, odgojeni da ne mrze i da ne traže osvetu. Njihove majke i oni primjer su koji trebaju i drugi slijediti. To zna i ptica na grani, a kamol ko drugi, šta je bilo i kako je bilo i koji je pogubio i koji je pravio zločin nad zločinom. Prekopavali koščice, jedna po jedna, neko je ukopao jednu koščicu, neko još nije, majka neće ni doživjeti da ukopala. Preživjele su ono najgore, genocid. Izgubile su najmilije, svjedočile su na suđenjima ratnih zločinaca, obilazile su grobnice i spuštale tabute. Želimo da pokažemo da su one borkinje za ljudska prava, da su one žene koje su se formirale u formalne pokrete ženske 96. godine, nakon što su njihovi najmiliji ubijeni u genocidu, zahtijevajući prije svega da ih pronađu u masovnim grobnicama širom istočne Bosne. Govorilo se danas posebno o bosansko-hercegovačkoj ženi, a marama je spomenik koji će putovati dalje, svjedočiti o borbi žena, ženskoj solidarnosti širom svijeta. Marama i šalovi nešto što možda u nekom dijelu svijeta nose kao modni trend, u nekom dijelu svijeta marama znači identitet. I mnogo je važno da smo našli to neko lijepo zajedničko tlo, da se možemo konektirati. Između 11. i 13. jula 1995. godine u prostoriju u kojoj je održana konferencija nalazile su se hiljade žena, djece i dio muškaraca. Majke često kažu kada bi zidovi mogli samo progovoriti. I danas one opominju, pričaju jer narod koji zaboravi osuđen je da mu se isto ponovi. Da bude ovo niko ne doživio što smo mi doživjeli i evo što doživljava. I tamo narodi u Ukrajini i svukud, mislim, ne želim nikom je zla, a ko želi rat i ko želi ovo da se opet dogodi, nek muku će uvijek bude. Nastavljaju svoju borbu za istinu i pravdu, neće šutjeti o zločinima i odgovornima. Moramo učiti, čovjek bez prošlosti nema budućnosti, poručile su majke, heroine Srebrenice.